Dobro večer i dobrodošli u 621. emisiju Sporta nedjeljom, 15. izdanje. Dobrodošli, dobrodošli. Uvijek volimo pustiti prvo Barbaru da vas uvede u ovaj nedjeljni sportski spektakl. Ja mislim da će ovoga puta biti malo drugačija emisija jer smo puno išli ono što se kaže po terenima i snimili dosta ovih tema vezano za borilačke sportove. Ali nogomet će biti prisutan da ljudi ne bi mislili da nema nogometa. Tako je, Ante. Kao i svaki tjedan aktivni, samo za vas brojne teme. Košarka, hrvanje, tekvando, nogomet, svašta nešto. Nećemo puno pričati, idemo, Ante. Idemo sa Hedom i onda u studio čeka nas, ko je rekao? Zeko je rekao, Zoran Zekić. Hed i odmah smo nazad. Kratko i jasno, imamo sve. Kao nitko drugi donosimo vam istinski tjedni pregled najaktualnijih sportskih priča u Hrvatskoj. Nogometni gost Zoran Zekić o derbiju u Splitu, kako je vidio Osijek, kako Hajduk, a što misli o Dinamu i Rijeci, ima li planove za HNL, o svemu tome i još nekim temama sa sjajnim našim nogometnim stručnjakom. Granovski nogometni klub Dinamo nastavlja sa svijetlim temama izvan travnjaka. Osnovana je Zlakada za potrebite poslugavnom nema predaje. A u košarkaški minuta ćemo sa Josipom Sesarom, trenerom Gorice. Košarkaški klub Split proslavio 75 godina postojanja. Bili smo na plivačkom mitingu u Mladosti, a u goste nam dolaze Hrvači nakon još jednog jedinstvenog hrvatskog Zagreba Opena. Predstavljeno mladu judo nadu osvajači su jedine hrvatske medalje na netom završenom juniorskom europrvenstvu Anu Viktoriju Puljiz, brončanu iz Poreća, a pred nama je, za otprilike 10 dana, veliko tekvando natjecanje klubsko europsko prvenstvo. Sjajni studijski gosti Tamara Pradegan, lider kluba Jastreb i novinar Mario Zorko bit će s nama. Umorili smo se nabrajajući, a to i dalje nije sve. 90 minuta čistog sportskog užitka. Idemo u studio. Prvi dio naše emisije, dragi prijatelji, osim što dobro došli, ako ste se sad uključili, u 621. izdanje 15. sezone Sporta nedjeljom, posvećen je nogometu. Vrlo kratko i vrlo jasno. Dragi prijatelj, uspješan nogometni trener, čovjek koji je sigurno, možemo kazati, postavio temelje današnjeg uspješnog nogometnog kluba Osijek, Zoran Zekić. Zorane, hvala ti lijepa na vremenu i dobrodošao u svoju emisiju Sport nedjeljom. Hvala tebi na pozivu, jako mi te lijepo vidjeti nakon dugo vremena. Je, i ti dobro izgledaš, čuj, Moldavija čini čudo, a? Pa je, ali žao mi što taj komplement dolazi s muške strane, još mi jedna žena nije rekla ništa pohvalno kako nam se vratio. Sada ja trebam nešto reći. Da. Reci mu nešto. Super izgledam. Hvala lijepo. To sam, izvukao sam ovaj odgovor. Moldavska priča završila. Uvijek je interesantno, egzotično, kažemo to tako. 10 klubova u ligi, Šerif, onako, ono što smo rekli, pro-ruski, uvijek malo na nož kad idete na gostovanja, ali naravno, bogat čovjek, šta kažeš, gospodar svemira, teško je, naravno, jednostavno, jer imaš dobre uvjete, ali teško je raditi, to su vjerojatno opet neki osebujni likovi. Izdržao si jedan određeni period, ali rekao si dosta, ide malo ipak na kulturnu scenu. A dobro, ne mogu reći zaista ništa loše protiv Šerifa ni protiv Moldave. Bilo mi lijepo 18 mjeseci, ali cijela ova situacija oko korone. Bili smo dosta zatvoreni, recimo 3 mjeseca praktički u stanu, tako da svega se nakupilo i pored dobrih rezultata dođe ipak do nekakvog zasićenja i zaželio sam svega i rekao sam dosta, idemo neke nove izazove. Kad je Zoran Zekić s nama, pitat ćemo naravno jer taj dio je aktualan. 0-0, odnosno 0-0 se igrala u Splitu na derbiju između Hajduka i Osijeka. Dobro Hajduku s jedne strane jer je prekinuo taj negativan niz, novi trener Boro Primorac. S druge strane, Osijek dobro funkcionira, Osijek apsolutno ne zna za poraz. Evo 7. utakmica, nekakav dojam. Pa dobro, mislim da Hajduku dobar bod zbog ovih rezultata koji sam pomenio prije. A Osijek u bod na Poljudu uvijek dobar, ne može se reći da je to neuspjeh. Kad govorimo o tvojoj karijeri, ovo ja sam rekao negdje u uvodu, postavio si zdrave temelje Osijeka. Jesi li pratio Hrvatsku nogometnu ligu generalno iz Moldavije? Pa sigurno jesi. A moram reći da jesam, imao sam sve pogodnosti. Nove tehnologije, tako da pratio sam praktički svaku utakmicu, svako kolo, nešto sam možda malo propustio, ali Osijek sam praktički manje više pratio. Što vidiš? Pa, ako ćemo nešto razgovarati s obzirom na prošlu sezonu,
Mislim da je liga dosta izjednačanija, da recimo Lokomotiva, Hajduk i Rijeka nisu izdanje kao što su bili prošle godine, što je normalno. Lokomotivi je ošlo puno igrača, pa se desilo to s koronom. Rijeka igra tu Europu, što ih jako muči u hrvatskom prvenstvu. Hajduk opet nije u nekakvom svom ritmu. Osijek je puno jači nego prošle godine. Dinamo na tragu onog što je bio prošle godine, tako da to je što se tiče ovog gornjeg dijela tablice, što se tiče ovih klubova. Iz donjeg dijela tablice mislim da je tu puno bolja situacija nego prošle godine. Nema više jedna momčadi protiv koje igraš, možeš reći da će sigurno pobijediti. Znači tu i Varaždin, i Šibenik, Istra i Belupo koji su prošle godine bili dosta loši, sad se digli, tako da jako dobro izgledaju, imaju jako dobre utakmice već za sebe, posebice Šibenik, mog prijatelja Krune Rendulića, to mi je jako drago, tako da u tom dijelu tu je puno izjednačanije. Ajde sad, evo, prije nego što postaviš pitanje, drži ga, ja bih samo kratki prilog da vidimo, jer smo spomenuli sada Dinamo onim dijelom, pa malo i Rijeku, ali konkretnije. Da pogledamo kako su oni odigrali u Europi u ovom tjednu. Dinamo slavio protiv Austrijanaca, Rijeka hrabro poginula po treći put. Prilog, pa se vraćamo u studiju. Yeah. Dinamo je u trećem kolu skupine K Europske lige pobjedio Wolfsberger s 1-0 i probio se na prvo mjesto u ovoj grupi, u kojoj je u ovom kolu Feyenoord na svom terenu s 3-1 bio bolji od CSKA. Čudna grupa neka, nevjerojatno. U biranom društvu naš je prvak. Nakon tri kola, neka se zabilježi, na prvom je mjestu i uz Chelsea Liverpool jedini evropski klub bez primljenog pogotka u ovom tijeku natjecanja. I to nešto govori. Drugačije ćemo ovaj prilog o plavima sročiti. Reći ćemo da je utakmica sa Austrijancima bio klasični dvoboj sa austrijskim čvrstim trkačkim nogometom, u kojem se Dinamo suprotstavio Wolfsbergeru bez Livakovića, Petkovića, Stojanovića, Teofila Ivanušeca i još nekih igrača, dok kod Austrijanaca nije bilo Mihajla Lindla, njihovog najboljeg igrača, strijelca i kapetana, ukupno 17 igrača s obje strane. Nevjerojatno. Trenerski nos Zorana Mamića i stručnog stožera pokazao se uvođenjem Atjenvena. Dečka iz naftalina, do jučer nigdje, danas heroj. Bila je to utakmica u kojoj se nije umiralo u ljepoti i nije ni trebalo. Najvažnije su bili bodovi. Obrazac je to kojeg bi voljeli vidjeti i u nekim našim drugim klubovima. Što vrijedi, recimo, dobra utakmica Osijeka protiv Bazela, puno šansi i prilika, Švicarci prošli dalje. Samo se prolazak pamti. Kao što ćemo nakon utakmice sa Austrijancima reći, Dinamo ima vrlo dobar kadar, koji ponekad ima zaista neke mušice, treba istrpjeti, no da tu ima materijali za nešto veće možda u ovoj sezoni, vidjet ćemo. No lijepo je vidjeti tablicu skupine K nakon trećeg kola. Da, jako važna tri boda, jako teška utakmica. Možemo biti sretni od onoga što smo pokazali. Naravno da ima tu još dosta stvari koje se trebaju, mogu popraviti, i koje ćemo sigurno pokušavati bolje raditi u sljedećim utakmicama. Sad se okrećemo prvenstvu i onda poslije reprezentativne stanke nadam se da će se svi vratiti zdravi i da ćemo ići u lov na ovo europsko proljeće. Za tri tjedna u četvrtom kolu ove skupine Wolfsberger dočekuje Dinamo, a CSKA Feyenoord. U susretu trećeg kola F skupine Europske lige Rijeka je na Rujevici izgubila od Napolija 2-1 i upisala tako treći poraz u skupini. Rijeka je povela golom Murića, no neposredno prije odlaska na odmor Napoli izjednačio 1-1, da bi Talijani do pobjedničkog pogotka došli autogolom Brauta u 62. minuti. Aktualni pobjednik Hrvatskog kupa pružio odličan otpor aktualnom pobjedniku Talijanskog kupa, no baš kao i prije dva tjedna kada je na Rujevici namučio Real Sociedad, u konačnici je ostao bez bodova. Gledajući ova tri kola, za Rijeku je sjajno što je u društvu ovih velikana. Iskustvo je nemjerljivo, a ni trupe Simona Rožmana nisu se osramotile, da pače. No očigledno je da Rijeka za europske predstave još uvijek nema ono što recimo Dinamo ima. Kontinuitet igranja velikih europskih utakmica. A to znači da ako treba iz dvije šanse na utakmici, a ne 10, ostvari recimo jedan pogodak i sačuva svoju mrežu do kraja utakmice. E, za tako nešto još mlijeka mora se piti na Rujevici. Mislim da smo možda po nekih šansima što smo stvorili zaslužili i taj bod, ali da, Napoli je kvalitetna ekipa, nema tu šta, imaju top igrače i mislim da smo se dobro postavili na terenu, to je najviši nivo i mislim da nas to sa jedne strane se radujemo u tome da smo odigrali ovako utakmicu, ali znamo s druge strane da možemo mi još puno raditi da dođemo do tog nivoa. U drugom susretu treće kolove skupine Real Sociedad je kao domaćin pobjedio AZ 1-0. A na polovici natjecanja AZ Alkmaar, Napoli i Real Sociedad imaju 6 bodova. Sljedeću utakmicu Napoli dočekuje Rijeku, a AZ Real Sociedad.
I evo, kad smo se vratili sad u studio, vidjeli smo, dakle, želimo puno sreće, naravno, Dinamo i Rijeci u nastavku Europske lige. Lijepo imati dva predstavnika Zorane u Europi, a? Pa je jako lijepo. Žao mi što nije, recimo, prošao i Osijek i Hajduk, ali ova dva za sad su sasvim dobra. Jako dobre igre pružaju sa manje više... Karakteristično, Rijeka sjajno igra u Pa Rijeka igra sjajno, ali eto, nije imala sreće baš... Je to ono sazrijevanje? Pa nije imala sreće baš sa zrijevom. Igra s Napolijom, sa Real Sociedadom, sa AZ Alkmaarom, ne znaš koja je bolja momčad, ali... A dobro, ali 5-6 šansi imaš, moraš... Pa imaš 5-6 šansi, ali nekom utakmica traje 90 minuta, vidi se da Rijeka svaku utakmicu pred kraj pada. Jednostavno, to je prevelika kvaliteta, ljudi koji igraju imaju takav intenzitet svako kolo u svojim prvenstvima. A s druge strane, Rijeka jako pati zbog toga u prvenstvu. Vidjela se prošla utakmica u Šibeniku gdje praktički jedva su hodali po terenu, tako da ova situacija s koronom, nikad ne znaš koliko igrača ima zapravo na terenu, koliko igrača je zdravi, pa naravno u tome sve slijedu ozljede, utakmica svaka tri dana, tako da im nije nimalo lako to. A ako Rijeka uči, recimo da uči, ovo je sve faza učenja, ali tako? Pa je, to je sve faza učenja, ali znaš kako se gleda u nogometu. Da, rezultat. Svaka sljedeća utakmica je najbitnija. Svi to hvalimo, sve to lijepo, ali neće biti dobro za Rijeku ako nastavi ovakvim rezultatima u hrvatskom prvenstvu. Znaš da ja idem na kavice, a? Znam. Dinamo je isto kritiziran. Kad kažem kritiziran, Rijeka nije kritizirana, Rijeka je... Pa dobro, Rijeka niko... Rijeka je uvijek hrabro pala, da, ali Rijeke, Dinamo kad dobije 1-0, onda je komentar ono, joj, nisu igrali, da zaokružimo tu priču. Od Rijeke to niko sad, posebice ovakvoj grupi, ne očekuje nekakve bolje rezultate, a što se tiče Dinamo, Dinamo nas naviklo na odlične rezultate. Iako i ovi rezultati ove godine su fantastični. Znači, tri utakmice bez primljenog gola, 5 bodova, znači sljedeća utakmica u Austriji, daj Bože da se pobjedi, Dinamo je praktički jednom nogom u drugoj rundi. U drugoj rundi, znači dočekat će proljeće, o tome smo sanjali dugo godina, dogodilo se prije nekog vremena, daj Bože da se to sad opet ponovi, tako da ja mislim da zaista nema tu nikakvog mjesta, ni nekakve negativnosti ili da se gleda kroz nekakvu drugu prizmu. Dinamo isto ima jako, jako tešku grupu, Ferno i CSKA su zaista momčadi čak i Evropi. Renomirani klubovi, definitivno. Klubovi, da ne govorimo o svojim prvenstvima, tako da ovo zaista hvale vrijedan uspjeh. I koliko je Dinamo bilo otegotno? Pazi, imaš trenera u koroni, imaš pomoć od trenera u koroni, imaš 9 igrača, čini mi se da pa izvan stroja, naravno Petkoviću i ekipi iz Livakoviću, nećemo uopće govoriti. Pa to ljudi gledaju možda paušalno sa strane, ali to kad si unutra, to je zaista, ja ne znam, kako se uopće tu snaži tome svemu. Te vodi. Osim toga, ti dobiješ te rezultate koronavirusa 2 dana prije utakmice, znači možda si pripremao nešto, ne možda, nego sigurno pripremao si nešto sasvim treće. Onda se ispostavi da ti igra igrači, evo sad, iz trećeg plana. Ali niko te ne pita, znači opet je završila ta utakmica, opet ima puno kritika, je Dinamo nije igrao ovako ili onako, imao igrača više. Po meni Dinamo odigrao jako pametno, kompaktno, nisu divljali, igrali su zaista onako kako se u Europi treba igrati, strpljivo do jednog gola i tri boda su najbitnije. I najvažnije je što se nekako stječe dojam da Dinamo ipak ima tu širinu što se puno toga, a i da stvara neku novu priču definitivno odlaskom Bjelice i brojnih igrača koji su nakon toga otišli. Ajmo sad malo o Osijeku. U dvije rečenice. Upravo Bjelica došao, Pampa se gradi, to cijelo vrijeme apostrofiramo, ali neko će tu na tom mjestu kazati da, ali to sve rade Mađari. Znaš ono, kada rade Mađari. A želimo o dobroj priči pričati, a recimo, ako gradi u Zagrebu stadion koji je neiskoristiv na istočnoj tribini, tako dalje, tako dalje. Prvo, nema veze ko gradi, bitno to će. Kako god da se ta situacija završi, taj stadion će ostati gradu Osijeku i građanima grada Osijeka. Daj Bože da se pojavi, ne znam, bilo ko u Zagrebu, Indijac, Kinez, Amerikanac, da se napravi ovdje stadion. Ali to je veća žalost što nama to grade Mađari, a mi nismo to uspjeli napraviti u 30 godina postojanja naše države. Tako da, Osijek je dobar, da ne bježimo od tebe. Osijek je dobar i sreća u nesreći da su ispali od tog Bazela. Da. Što se tiče hrvatskog prvenstva, znači Osijek se može koncentrirati isključivo na hrvatsko prvenstvo, ne troše se preko tjedna. U cijeloj situaciji mislim da su oni zapravo u najboljem trenutku što se tiče svih klubova. Ti si spomenuo, ima Dinamo širinu, ali dosta igrača je tu sad novih, mladih, koji tek počinju igrati. Jasno, jasno. Tako da njima jedna utakmica... A zato sam rekao da rade nešto dugoročno, to sam ti rečio. Rade dugoročno, ali ti govorim sad, znači to nije ta ni blizu taj roster ni širina što je bila prošle godine. Pa naravno nije. Tako da ima Dinamo tu još puno stvari ispred sebe, koliko će oni uspjeti izgurati u Europu i prvenstvo do zime, jer tu će se dosta patiti.
Ajde kad govorimo sad o Dinamu, moram te to pitati. Pročitao si, neko će izbjegavati spomenuti ime Zdravka Mamića, ali spomenuo je, napravio jedan post na svojoj službenoj stranici, ali suma sumarum, Dinamo dobio Wolfsbergera 1-0, ne valja kritike i tako da je to bio razlog. Jesmo li malo prekritični prema našem ipak najboljem klubu? Pa naravno smo prekritični ne samo prema našem najboljem klubu, nego općenito situacija naše u sportu i u društvu diktira tako da je previše se tu negative i vodi jedno drugim. Znači, puno ljudi se danas naslađuje ili ih to jednostavno zabavlja. Ne može niko uzeti Dinamo ovo što je napravio zadnjih 15 godina, što je napravio za hrvatski nogomet. Ove druge stvari neću ulaziti. Naravno da niti sam kome odvjetnik, niti znam, ne znam situaciju totalno govorimo iznutra. Govorimo samo o stavu jedne osobe koja je ipak napravila lijepe stvari ili Dinamo i koji kaže daj šta ljudi radite, Dinamo pusti. Dobro, on sad što god da kaže, to će ispast, kako će ispast. Ali što se tiče znači, direktno ove utakmice, što se tiče situacije sad Dinamovih utakmica ovih posljednjih u Europi, tu zaista nema mjesta nikakvoj negativi, nego zaista to je pohvalno. Mm-hmm. Opet govorim, tri utakmice ne primiti gol sa takvim protivnicima, imati pet bodova i sljedeća utakmica ti nosi znači proljeće u Europi. To je ono što, o čemu smo pričali 50 godina. Sve jasno. Ne može sad biti to najnormalnije, evo sad prošle godine se to desilo, a sad je to najnormalnije da se desi, posebice u ovoj situaciji. Poslije toliko prodanih igrača, Dinamo zaista nema ono što mu je trebalo za Europu. Mm-hmm. Nema što imao prošle godine, nema tu dubinu, nema Olma, nema igrača koji razbijaju posljednju liniju, tako da Dinamo se tu još traži, ali pored toga ima fantastične rezultate, ja im želim da tako i nastave. A zašto se stvara takva atmosfera, energija oko Dinama? Mislim, pa Rijeka izgubi, no uvijek se traži ono super, dobro ste igrali. Da, znaš, Osijek, ne očekuje se od njih, znaš. Ne, ali zašto? Da li zato što je zbog jednog imena takva atmosfera ili... Pa sigurno da ima i toga, da i zbog cijele te situacije, da je to otežavajuća okolnost. A drugo, Dinamo nas navikao sve da svake godine ide korak naprijed. Rijeka što god da napravi u Europi, znači odigra jedno dobro poluvrijeme, ja sam oduševljen kako su igrali prvo poluvrijeme sa Napolijem, ali to nije dosta za nekakav rezultat. I svi hvalimo Rijeku, naravno. Osijek hvalimo zato što se diže iz godine u godinu, jer je bilo 15 godina je bila totalna dubioza, tako da... Pa ne, mislim u smislu da se Dinamo, ono, do najsitnijih detalja, da se samo izuče pa gledaj, lošija strana. Dinamo je najbolji klub i Dinamo je najviše praćen. Ja sam bio trener sad u najboljem klubu u Moldaviji i moj se svaki imao sam 14 pobjeda za redom u prvenstvu, poslije svake utakmice imaš nekakav upitnik. Jednostavno, kad radiš u takvom klubu, te veličine, kad imaš toliki interes, on nosi neke stvari, pritiske na koje se ti moraš naviknuti. A druga stvar, ono što ja mogu reći, svoje osobno mišljenje. Ja sam možda malo zastarel, nemam ni Facebook, nemam ni Instagram, nemam ni ništa, ali mislim da je to jednostavno... Kako nemaš Instagram? Pa nemam ni ja, to je sad moderno. To ti je sad moderno. Nemam, ali hoću ti reći da svo zlo i sva nekakva ta negativa, jednostavno ljudi su danas i susreni svojim životima i okolnostima koje se dešavaju. Sjede doma i najlakše malo onako zadirati u tuži život. Ajde da mi zadiramo. Ali oprosti, ja bi volio kad bude situacija, znači, bez ove korone i to sve, nek dođu ti ljudi koji nisu zadovoljni sa Dinamovim igrama, navijaju za Dinamo, nek dođu na stadion pa nek to ispolji na stadion. Da, ali to Zdravko Mamić poziva onu tihu većinu koja u principu navija za Dinamo, kogod bio u Dinamo, ali dobro, o tom potom. Mislimo zaista da nema razloga zbog prevelike kritike i nezadovoljstva. Dinamo je prvi, Rijeci, ono Brave Heart, super, ali sljedeći put, ako Bog da, nema više Bravehearta, očekujemo i od Rijeke da napravi, bez obzira ko bio u toj ulozi, jer ne možeš 10 godina sazrijevat, doći će vrijeme kad će Rijeka morati... Ali dobro, Rijeka je prodala puno igrača. Je, ali dobro, ali morat će doći jedan put kad će Rijeka... Pa mislim da će ove godine to jako teško, ali sad su imali priliku, znači, s Napolim i sa Realom doma da izvuku malo pozitivni rezultat, igrali su dosta dobro, nisu uspjeli, tako da će im biti još puno teže to na gostovanjima napraviti. Ajmo mi prodrijeti malo i zadirati na kantune i kako se dole voli kazati u Hajduk. Nije te niko kontaktirao iz Hajduka, ili si to rekao onako da prebaciš temu na drugu stranu. S druge strane, Boro Primorac, trener, uvijek ista priča, novi predsjednik od kojeg se puno očekuje, ali dok god predsjednik ne bude istinski lider, vođa i čovjek koji odlučuje, bojim se da dole nema baš pretjerano puno kruha. Pa ja ne mogu puno o toj temi razgovarati, ali zaista ne znam situaciju dolje. Dobro, je li te kontaktirao iko? Nije ili je? Nije. Sigurno? Da. Dobro. Uvijek je dolje, ono, što vidim sa strane i kad sam igrao dolje s Osijekom, uvijek je teško i veliki pritisak dolje. Znači cijeli grad, cijela ta regija zapravo živi, ne samo ta regija. Mm-hmm. Recimo Slavonija ima ne znam koliko navijača Hajduka.
svi žive zato, nekad su u tome svemu malo pre subjektivni. Mm-hmm. Ne mogu baš odlučivati hladne glave, ali jednostavno Hajduk mora naći svoj nekakav put, tog puta se držati, ne gledati previše na druge, jer oni su prevelika institucija da bi se stalno nekog žalili i da bi stalno gledali u tuđe dvorište. Tako da, nažalost, promijenilo se jako, jako puno trenera u zadnjih 5-6 godina, pa na kraju krajeva i ta nekakva struktura upravljačka, tako da dosta oni tu lutaju, vrijeme je već da se... Što to govori o Hajduku? Tako je nagle i velike promjene? Pa slušaj, govore da je Hajduk prevelik klub i da jednostavno nisu još našli personu koja će biti dovoljno jaka i što je rekao Ante, da bude znači lider, jedan koji će zaista voditi Hajduk na pravi put, a neće se nikom dodvoravati i raditi ustupke koje su radili puno puta u zadnjih par godina. Jer ovo što mi pričamo, možeš predsjednica kluba biti slobodno i ti ako će neko drugi odlučivati. Dakle, samo je stvar, koga će biti primus inter pares. Uskoro nam kreće okupljanje za kraj reprezentaciju. Dotaknemo 9. mjesec ne baš dobar, 10. mjesec korektan, 11. mjesec nudi neke prijateljske utakmice, ali i neke Lige nacija koja nam je na kraju ipak važna, Portugal i Švedska. Kako ti to sve djeluje u nekom restrukturiranju, kažemo, u hodu reprezentacije za ono što nas čeka, kvalifikacije u 3. mjesecu za svjetsko prvenstvo i naravno, ako Bog da, Eurosmotra. Pa to si najbolje rekao, znači puno se promjena desilo kod nas i poslije svjetskog prvenstva. Neki igrači koji su bili nositelji godinama su prestali s igranjem za reprezentaciju, nekima se približava kraj. Izbornik je uveo dosta mladih igrača, što se meni jako sviđa, koji su dosta motorični, živi, znači igraju onaj nogomet kako se danas treba igrati moderan u oba dva smjera. Sad se spominjao 3. mjesec, ja mislim da će do tada tamo se to sve poklopiti, da će on biti opet jedna velika sila nogometna, što mi ne mogu reći da ne zvuči ružno, ne zaslužujemo, nego jednostavno ne radimo ništa da bi bilo to. Svi imamo velika očekivanja, ali niti ko ulažnice, ko brine, svi se vole uslikat kad dođe taj nekakav uspjeh. Kad nema uspjeha, onda je uvijek neko kriv. Nikad se ne gleda u dubinu. Zapravo mi nemamo nekakvu strategiju. Bog nam je dao tu i genetiku i talent. Mi radimo sve, gen, ne samo mi u nogometu, nego općenito ljudi oko nas, da to sve uništimo, ali za sad nam ne uspjeva. Tako da se ja zaista nadam da je ovo zadnji trenutak da se nekako ozbiljnije malo i država posveti ne samo nogometu, nego općenito sportu. Jer jednostavno svako dijete koje se makne s ulice je to je veliki uspjeh, da se ne bavi nekim drugim stvarima, da ne spominjem teže riječi. Nekad smo se mi igrali na ulici po cijele dane, sad toga više nema. Djeca su kupljena nekim drugim stvarima, tako da zaista velika odgovornost na amaterskim sportovima. Velika, znači mora se naći način kako će to sve isfinancirati. Ili ljudima na neki način olakša da to ulaganje u sport pa ima nekakav interes. Pa u krajnjoj liniji za kraj da kažemo da zaokružimo, počeli s koronom, završimo s koronom. Da. I u ovoj koroni pokazalo se da sport, onaj zdrav tijelo, zdrav duh, sve možemo govoriti, ali to je činjenica. Ljudi koji su u formi, koji se dobro osjećaju, manje opterećuju zdravstveni sustav Republike Hrvatske i generalno na svijetu. Prema tome, dajte malo ljudi, nemojmo samo taksativno pričati, jer ogledalo cijele Hrvatske su vaši potezi, a to je za početak koliko ulažemo u sport, pa u krajnjoj liniji jel uz HNK imamo lijepi stadion kad govorimo u Zagrebu ili imamo ono ruglo o kojemu ćemo mi vrlo brzo ponovo pričati u Hrvatskoj. Pa sad kad je stadion, samo kratka jedna rečenica. Jel tebi, meni nije, ali znam je li tebi. Jel, normalno da recimo Damir Mišković kaže mi bi išli sa gradnjom stadiona uz pomoć naše iseljene Hrvatske. Je to realno? Pa to nije normalno zapravo, mi prosimo novce ljudi koji su vani. To je naša sramota svi skupa, znači cijelo vrijeme se proteže ta priča, ti kažeš opet ćeš pričati stadion. To je već postalo iluzorno. Ali možeš pričati. Jel će reći neko, gledaj, nemamo vrtiće, nemamo škole, nemamo bolnice. To, naravno da trebamo i to imati. Ali ako imamo, znači šta čini jednu državu, jedan grad, kazalište, nogomet, kino, sva kulturna moguća događanja. Bože mi oprosti. Tako da, to su stvari, zaista je sramota kad dođu ljudi igrati na ovaj stadion. Sve užas. Jasno. Sve jasno. Zorane, hvala ti lijepo na dolasku u emisiju. Puno sreće. Odmori se, ali ne predugo. Nadam se vrlo brzo nekom novom transferu. Već sam se odmorio dosta. Sad će biti lagano. Kad čuju u emisiji, odmoran je Zoran Zekić. Hvala ti lijepo i puno sreće i vidimo se nekom drugom priliku. Hvala vam. Mi idemo dalje. Yeah. Vlastita proizvodnja. Svježe ubrano za vas. Jer naše je domaće.
KTC. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. Sada je prilika za novi početak. Na krilima svega što smo postigli, što činimo i što želimo ostvariti. Samo odvažni pronalaze novi put i idu korak dalje. Crobet, Lutrija HR. Osjeti atmosferu Las Vegasa u najvećim automat klubovima u Hrvatskoj. U Ribaj Stars Zagrebu i Varaždinu očekuju te milijunski jackpot dobici, vrijedne nagradne igre, besplatno piće i osiguran parking. Uz sve to, uživaj u programu Ribaj Stars Kabarea. Ribaj Stars. Otkri igrača u sebi. Danki. Nova medalja, novi trofej. Nogometni klub Dinamo osnovao je zakladu Nema predaje. Glavni ciljevi zaklade jesu da nogomet bude pristupačan svima. Da se pomaže svima onima kojima je pomoć potrebna. Mladima, navijačima. Sve o tome donosimo vam u prilogu koju je odradio Ante Breko sa Amrom Peternel. Nije nas iznenadilo da Dinamo opet radi jednu dobru stvar. Zašto se građanski nogometni klub Dinamo odlučio osnovati zakladu Nema predaje? Evo Ante, upravo kako si rekao, Dinamo je poznat kao izuzetno socijalno osjetljiv i društveno odgovoran klub. Tu su godine i godine rada i aktivnosti na neumornom pomaganju građanima Republike Hrvatske. Međutim, željeli smo napraviti jedan iskorak, jednu stepenicu više, željeli smo naš humanitarni rad početi provoditi na još strukturiraniji način. Zapravo nam je cilj da svoj rad pojačamo na način da motiviramo i druge da nam se pridruže, naprimjer naše igrače, zaposlenike, poslovne partnere, sponzore i sve građane Republike Hrvatske koji cijene brend Dinamo i njegovo humanitarno djelovanje i koji nam se žele pridružiti pod okriljem našeg grba da pomognemo svim građanima Republike Hrvatske kojima je to potrebno. Kome je zaklada namijenjena? Pa zapravo nam je cilj da zaklada promiče sport kroz jedno društveno djelovanje. Zapravo da. I mi želimo da zaklada pomaže i mladim talentiranim sportašima, nogometašima i bivšim igračima kojima je to potrebno i našim navijačima i članovima kluba, ali ne isključivo njima. Zapravo zaklada će pomagati svim kojima je to potrebno, koji imaju bilo kakve humanitarne, zdravstvene i socijalne potrebe. Žao nam je da nismo mogli predstaviti zakladu na malo jači i spektakularniji način, jer ona je zapravo osnovana u 12. mjesecu, pravno osnovana u 12. mjesecu prošle godine. Međutim, evo, ova situacija s pandemijom korone nas je malo usporila u tome, ali obzirom da jedva čekamo da zaklada zapravo počne sa svojim djelovanjem, onda smo se odlučili, barem u ovim okolnostima, svejedno ju promovirati kako bi je predstavili javnosti, kako bi ona mogla početi djelovati. Prvi milijun je sjeo na račun. Točno, prvi milijun je sjeo, jako smo sretni zbog toga. Evo, danas je predsjednik građanskog nogometnog kluba Dinamo, gospodin Barišić, uručio milijun kuna upraviteljici zaklade. Naravno, prvi poticaj će sad krenuti prema našim zaposlenicima i igračima da se pridruže. Svaka fizička i pravna osoba može zapravo pomagati radu zaklade na način da bude
podupiratelj, već nekakvom jednostavnom uplatom, te može odlučiti da li će biti registrirana u registru zaklade ili želi ostati kao tajni podupiratelj. Također, tvrtke, udruge mogu donirati, dakle fizičke osobe, udruge i pravne osobe, to jest tvrtke. Tvrtke kao takve mogu donirati puno veće iznose pa postati pokrovitelji, zlatni, srebrni ili platinasti pokrovitelji. Amba, za kraj, kako to će funkcionirati? To postoji nekakav krug ljudi koji će odlučivati po natječajima, po prijavama, po... Kako se to zamislilo? Mi ćemo primati prijave od ljudi koji imaju potrebu za pomoći od strane zaklade. Dakle, klub će tijekom godine organizirati nekoliko natječaja putem kojih će netko po odluci upravnog odbora zaklade moći dobiti ili donaciju ili stipendiju. Međutim, nećemo se ograničiti samo na donacije i stipendije, već će zaklada djelovati na način da će kroz cijelu godinu provoditi niz aktivnosti koji će biti u svrhu i promicanja zdravog načina života, uključivanja mladih u sportu, u zdravi način života, uključivanja osoba s invaliditetom u društvo, u sportu, nogomet, promicanje jednakosti i ravnopravnosti za svih. Evo, to nam je. Dakle, želimo biti aktivni cijelu godinu promicanjem kvalitetnih društvenih vrijednosti i također ćemo kroz donacije i stipendije pomagati onima koji potrebno. Yeah. Prvo okupljanje hrvatske rukometne reprezentacije nakon europskog prvenstva trebalo je donijeti dvije utakmice u EHF Eurokupu, međutim prvi susret je otpao zbog koronavirusa. Loše situacije u Slovačkoj, tek tako Hrvatska krenula od drugog kola iz susreta protiv Mađarske u Osijeku. I jedna i druga reprezentacija u ovaj dvoboj ušli su značajno oslabljeni, čak 11 igrača morali odbiti liniju Červara, dok su Mađari bez niza igrača Vešprema, Segeda, Tatabanje. U konačnici Hrvatska je pokazala kako ima veću širinu i upisala je pobjedu 31-27. Susret je odigran u Osijeku bez prisustva navijača, a od početka Hrvatska je bolje krenula, ostvarila prednost. Uz poneku muku, do kraja prvog dijela Hrvatska je uspjela zadržati 4 gola prednosti. U drugom dijelu bolje su krenuli gosti koji otvaraju poluvrijeme s serijom 5-1. I mučili smo se sa Mađarima gotovo do 54. minute, kada je Hrvatska prebacila u višu brzinu, napravila seriju 4-1 i u konačnici odnijela pobjedu 31-27. Naše su predvodili Ivan Martinović i Manuel Štrek sa po 6 pogodaka. Sljedeća dva susreta u Eurocup Hrvatska bi trebala igrati protiv Španjolske 6. i 9. siječnja sljedeće godine, u sklopu priprema naravno za svjetsko prvenstvo u Egiptu. Trenutno je Hrvatska prva u poretku Eurocupa nakon samo jedne odigrane utakmice. Zadovoljan sam jako jer su dečki došli iz svih krajeva Europe pokazavši ljubav prema nacionalnom dresu i mislim da smo danas dali ono kog smo mogli u ovom času jer znate da je sve poremećeno u klubovima, neki imaju duže pripreme, neke kraće, tako da očito malo nam fali kisika. Ovoga petka navršilo se 75 godina od osnivanja košarkaškog kluba Split. Klub je osnovan 6. studenog 1945. kao dio fizikulturnog društva Hajduk, a prvu su utakmicu odigrali košarkašice. 1949. klub je preimenovan u KK Split, a 1967. je dobio ime po kojemu ga je zapamtio cijeli sportski svijet, Jugoplastik. U posljednjoj sezoni europske dominacije nosio je ime Pop 84, a kasnije se zvao Slobodna Dalmacija i Croatia Osiguranje, prije nego što je 1997. vratio stari i današnji naziv KK Split. Kada se sve zbroji i oduzme, Split je najveći košarkaški klub na ovim prostorima. Osim Maska iz Rige polovinom prošlog stoljeća, jedino su splitski žuti osvojili 3 naslova Kupa prvaka zaredom i zadržali pehar u trajnom vlasništvu. Jugoplastika je stvorila brojne istinske velikane kraljice igara. Počelo je sve sa Brankom Radovićem, a nastavilo se s Ratom Tvrdićem, Pedrom Skansijem, Damirom Šolmanom, pa je jednu veliku generaciju predvodio Željko Jerkov, a onda su stigli Dino Rađa, Toni Kukoč, Velimir Perasović, Duško Ivanović, Zoran Savić. Pod dirigentskom palicom Šorbože Maljkovića pa potom Željka Pavličevića vladali su Europom. Ta je Jugoplastika školovala čitavu generaciju, ne samo o košarci, čak ne ni o sportu, nego o životu uopće. Rušila je predrasude, pomicala granice.
Četvrtak na večer predstavljao je istinsku radost loptanja pod obručima, a onda je žuti svijet prekinuo rat. Poslije su slijedile godine mraka, preživljavanja i tek povremenih svijetlih trenutaka poput osvajanja naslova prvaka Hrvatske u sezoni 2002-2003 i kupa Krešimira Ćosića godinu dana kasnije. Najveće zasluge za to pripadaju članu košarkaške kuće slavnih Dinu Rađi koji se vratio u matični klub završiti veličanstvenu karijeru. Koliko se dobro radilo na gripama svjedoči i činjenica da je čak 7 igrača završilo u NBA ligi. Od Kukoća i Rađe preko Žana Tabaka, Bruna Šundova i Roka Ukića do nove generacije koje su predstavljali Ante Žižić i Dragan Bender, dok je Nikola Vujičić bio jedno od najvećih legendi Eurolige 21. stoljeća. Sve to tek su lijepe uspomene. No postoje naznake sretnijih vremena. Nakon 8 godina pauze Split se vratio u prvu regionalnu ABA ligu. Navijači na trofej čekaju punih 16 godina i maštaju o tome kada će košarkaški svijet opet biti žut. Vratili su se Goričani, košarkaši Gorice, da ne bi bilo zabune, ponovno u igru, kažemo to tako. Josip Sesar, naš današnji gost i prije svega prijatelj, kažu dobar čovjek, sjajan lik, a tek onda vrhunski trener, iako bi bilo naravno pristojno kazati da je vrhunski trener, a ovo je manje bitno. Ne, ovo je bitno i hvala ti lijepa na vremenu koji ćeš dovoljiti za nas. Hvala vama što ste me se sjetili i uvijek mi je drago gostovati u ovoj emisiji. Dugo vas nije bilo u trenažnom procesu košarkaša Gorice i onda u jednom trenutku sam negdje pročitao 11 utakmica u 25 dana. Evo. Pa, jako je teško. Ono što je veliki problem, to nije bio običan odmor. To je bio prisilan odmor gdje moraš biti u stanu, gdje si ograničen sa kretnjom i jednostavno tu i mišići prije atrofiraju i jednostavno ne možeš. Mi smo pokušali organizirati preko Zoom aplikacije sa profesorom Filipijem, on je vodio treninge. Međutim, to je jednostavno si ograničen sa spravama, jednostavno moraš sve raditi sa svojom težinom. Izvukli smo nešto što smo mogli najbolje u tom trenutku, ali prva dva, tri treninga su momcima onako u želju, sve super, međutim onda vidiš da dolazi pad. A ovo isto što si rekao, 25 dana, 11 utakmica, neće biti lagano, tu će trebati energetski podignuti se na neki viši nivo, a opet da ne dođe do prevelikog opterećenja, da ne dođe do nekih ozljeda. Doveo si brojne igrače, imam sve to tu napisano i rekao si želim u ABA ligi ostaviti u Hrvatskoj ligi, a i u ABA ligi ostaviti trag. Gorica i ja nekako zajedno rastemo kroz moju trenersku karijeru, a Gorica je klub koji postoji već 50 godina. Prošlu godinu smo proslavili 50. godišnicu kluba. Evo i dolaskom mojim i sa tim igračima koji su došli sa mnom, mi smo napravili neki rezultatski iskorak. Ove godine nam se uz predsjednika Radovića, koji je veliki košarkaški zaljubljenik, fanatik možemo reći, jer u ovo doba kad imate takvog sponzora koji želi davati svoje novce, koji diše sa ekipom, koji nakon svakog treninga nazove da pita kako je koji igrač, koji svaku utakmicu prati, to jednostavno se ne smije zanemariti. I na njegov poziv i na razgovor sa njim smo odlučili zajedno da idemo dalje prema ABA 2 ligi i mislim da je to korak i za mene i za klub i sad evo spremamo se za taj balon koji je u Zlatiboru od ponedjeljka i vidjet ćemo kako će to ići. Za one koji ne znaju, dakle ABA 2 liga će igrati u sustavu balona, to je ala Orlando NBA Liga. Od 8. do 18. ovog mjeseca Zlatibor Srbija, jedini hrvatski predstavnik, Gorica u prvom kolu, igra protiv Širokog iz Bosne i Hercegovine. Dva dana kasnije protiv Banja Lučkog borca, u trećem kolu protiv Heliosa, u posljednjem četvrtom kolu protiv Užica. Sustav natjecanja jednokružan, do igravanja igre prvih 8 momčadi. Tri turnira bi trebala biti. U kojem nekakvom vremenskom razdoblju, rasponu? Pa još se to ne zna. Dobro, znači kreće se step by step. Kreće, korak po korak, sve momčadi će biti smješteni na Zlatiboru, s tim da smo podijeljeni u dvije grupe, jer tamo imaju tri dvorane. Podijeljeni smo u grupama i onda će se tu pokušati odigrati što veći broj utakmica, onda se pretpostavlja da bi tamo nekad u prvom mjesecu ili početkom drugog trebao biti taj drugi i onda se opet pronaći za treći balon to. Kad gledam ovaj tvoj sastav, znaš, Mate Kalajžić, Uljarević, moram otišće gore da se ne umisle, Krešo Ljubičić, igrali za reprezentaciju, igrači Splita, Zadra, Cibone, mlada ekipa, naravno Lovro Mazalin kojeg gledamo, koji je nekako
Čini nam se bio prije 7 godina u našoj emisiji, ja imam osjećaj da ima 35 godina, a čovjek 23 godine. A čovjek 23 godine, da. Pa, meni je, moram reći, ja sam sa Mazom radio od kad mu je, od 15. godine njegove, kad je došao iz Petrinje u Cibonu, jer sam ja tad bio u Ciboni. I meni je drago da su nam se opet putevi spojili, da se on iz utakmice... Voliš tog igrača. Tako je, da. Iz utakmice u utakmicu se on diže. Evo sad je dobio i neki predpoziv za seniorsku reprezentaciju opet. Iskreno, ja bih najsretniji bio da on napravi jednu veliku karijeru, da ode opet korak gore. Međutim, on je pametan momak, točno je znao šta mu nedostaje u ovom trenutku, izabrao je Goricu da se lagano vrati. Ove godine, moramo biti iskreni i reći da nismo imali ABA 2 ligu, vjerojatno bi on otišao negdje drugo. Obzirom da smo ostali u ABA 2, da smo se prijavili na ABA 2 ligu, u razgovoru sa njim ja sam mu rekao, gledaj, imaš svoju momčad, imaš trenera koji ti vjeruje, znaš šta možeš očekivati, znaš šta možeš igrati, možda je bolje još godinu dana ostati tu da odigraš ABA 2 ligu, jače je neko natjecanje, e onda nakon toga se pokušati negdje transferirati na stepenicu više. I ja se nadam da će to tako biti. Prošlu emisiju bio je Srđan Doža i kaže, povjerenik za natjecanje ABA lige, naš najbolji sudac nekada. Ja sam uvijek za to da je hrvatski proizvod hrvatski proizvod. Misliš li da u toj nekom raskoraku između želje da igramo hrvatsko prvenstvo i jedne stepenice više gdje je ABA liga, je li ABA 2 i ABA prva liga, ali onoga, Josipe, kad si igra u Ciboni Evrope, fali nam Evropa, fali nam... Fali nam, to se slaže, međutim... A kaže, ne možeš tri natjecanja igrati. Mi, nažalost, nismo u financijskoj situaciji da to možemo. Sad si spomenuo te mlade igrače koji su tu, od Mate, od Mazalina, od Ljubičića, pa malog Savića koji smo vratili iz Španjolske, koji bi trebao isto dobiti priliku, koji je dugoročni taj neki projekt kluba. To su momci koji jednostavno u ovom trenutku su zapeli negdje u karijeri. Mi smo financijski tu gdje jesmo i mi koliko imamo, toliko dajemo. Mi ne obećajemo ništa previše. Ono što im možemo obećati, to je dobar rad i minutažu i utakmice. Samo iz tog razloga, da bi ti momci imali više utakmica, pa sad ne nužno i kvalitetnih protivnika, mi smo išli prema ABA 2 ligi. Mm-hmm. Normalno da mi možemo financijski, da mi možemo pojačati se sa 3-4 neka vrhunska igrača koja više koštaju, pa na ove mlade nadograditi sa njima momčad, pa otići prema Europi, igrati čak i taj Fibin kup. Čekaj, jel ti još misliš da je u ovom trenutno sada situaciji za hrvatske klubove bolje da igraju domaće prvenstvo i ABA ligu bez Europe? Jel sam ne, to dobro shvatio? Ne, ja mislim da je najbolje da igraju hrvatsko prvenstvo, to moramo svi igrati, jel? Dobro. I to je, moramo svi do toga držati. Iako Dušavi će kazati ovi iz ABA lige da bi bilo najbolje ostaviti ove ABA ligaše po strani, neka se igra hrvatsko prvenstvo pa da se oni priključe, ne, ja mislim... da se zasluži da Cibona dođe, na primjer, recimo u Sinj moj. Ne, ja mislim da Cibona mora gostovati u Sinju, da Cibona mora gostovati u Gorici, da Gorica mora gostovati u Sinju. Hrvatska košarka je naš proizvod i mi to moramo svi držati. Jel? Sad dolazimo do toga, ABA liga je besplatna. Liga gdje su plaćena putovanja, gdje su plaćeni suci, gdje su plaćene utakmice koje igraš. I to je ono što ti daje nešto da izađeš van okvira granica hrvatske košarke. Jasno, da se kompariraš. Nažalost, ja sam uvjeren da bi i Cibona, i Zadar, i Split, i Gorica, da mi imamo novce financijski, da smo pokriveni, da možemo igrati FIBA Champions, da možemo igrati ULEB Cup, da možemo igrati Euroligu. Sve bi igrao. Ja vjerujem da bi svi išli prema jačem natjecanju. Tako da, Hrvatska košarkaška liga je hrvatski proizvod i to moramo svi podržavati i mislim da sve momčadi to moraju igrati. Bez iznimki. A ovo ostalo, ko može, ko se osjeća spremnim, svakako da ga treba podržati pa da izađe i van okvira. Kad sam rekao na početku da za tebe ljudi zaista misle da si prije svega sjajna osoba, sjajan lik, jednom si rekao da prepuštaš titulu Bogdanoviću, mostarskog Jordana. Ne. Nećeš, ne to. Ne još ja. Ne, mili moj. Ja ti to moram reći jer o tvoj stil kojeg si ti imao. Mi govorimo o stilu košarke. Bogdanović ima svoje, naravno, razine, ali neka ta titula Hvala krasi i dalje tebe. I daj mi reci, što misliš o tome? A ti znaš da mi volimo pitat tvoje kolege, trenere, ljude koji su iz košarke, pa i suce. Što misle o tebi? Kažu da si trenutno najbolji hrvatski trener. U hrvatskoj košarci, naravno,
nego da ne bi neko krivo shvatio, govorimo da imamo mi spakiju. Imamo mi trenera. I takve naše vedete. Prvo, zahvaljujem se koji god rekao, hvala na tom razmišljanju, na tom komplimentu. Ja ću biti iskren. Iako moram te, da te ne bi usosio tebe. Ima i koji tebe. Kažu da ne, imaju. Ne bi usosio. Ja izbornika Mršića gledam kao izbornika Veljka Mršića. Izbornika, da. Na to što on privremeno radi, zato to je drugi Dobro, Veljko je moj kolega, ja stvarno imam visoko mišljenje i o njemu i cijenim njegov rad, tako da čovjek je zaslužio ja sam u trenerski posao ušao zato što volim košarku. Je li možda i da kompenziraš ono što... Ne kompenzira meni, ja sam to već par puta izjavio, ja košarku gledam sad drugim očima u odnosu na ono kad sam igrao. Najbolji trener, najlošiji trener, po meni to je jako teško reći, ja samo želim biti trener svaki dan. Najbolji trener budeš sezonu dvije, pa onda te nema sezonu dvije, to ovisi o igračima. Dosta toga ovisi o igračima, normalno da mora biti na parketu vođa, u liku trenera koji će njima objasniti šta, kako, gdje treba i koliko. Međutim, na kraju krajeva su igrači ti koji moraju preuzeti sve to i zato igrači jesu ti koji se slave kroz pobjede. Jeli, treneri su tu da ne smijemo ništa pogrešno napraviti. Jel? Hvala ti lijepa na razgovor. Hvala lijepa. I neka karijera bude, ono što mi volimo kazati, duplo bolja nego igračka. Biće kako bude, neka bude zdravlje samo. Mostarski Jordani, hvala lijepa. Hvala lijepa. I vidimo se u emisiji Sport nedjeljom u studiju. Gorici i tvojoj ekipi, naravno, puno sreće. Hvala lijepo. A mi idemo dalje, dragi prijatelji. Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao spina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaši ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti, preljepe hostese, Sport nedjeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki i mali, pravi šampioni. Svi su oni anti dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, Sport nedjeljom je stvorio Ante Breko! Naše kontinuirano ulaganje u obnovljive izvore energije nije samo trend. To je 125 godina baštine koja predstavlja najbolje što nam Hrvatska pruža. Ulaganjima u energiju sunca, vjetra i vode. Više od 50% energije koju proizvodimo dolazi iz obnovljivih izvora. HEP transformira budućnost u sadašnjost kako bismo sačuvali sigurnost naših domova i povjerenje budućih generacija. Energija koja pokreće Hrvatsku. HEP, više od struje. Dan Kihel, Megastor Zagreb. Sada je prilika za novi početak. Na krilima svega što smo postigli, što činimo i što želimo ostvariti, samo odvažni pronalaze novi put i idu korak dalje. Crobet, Lutrija HR. Vlastita proizvodnja. Svježe ubrano za vas. Jer naše je domaće. KTC. Osjeti atmosferu Las Vegasa u najvećim automat klubovima u Hrvatskoj. U Ribaj Stars Zagrebu i Varaždinu očekuju te milijunski jackpot dobici, vrijedne nagradne igre, besplatno piće i osiguran parking. Uz sve to uživaj u programu Ribaj Stars Kabarea. Ribaj Stars. Otkrij igrača u sebi. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. Trajno. Sigurno. Diskretno. Zlato. Vječni novac. Plemeni. Yeah. Evo ga, u emisiji Sport nedjeljom volimo govoriti, Barbara, o borilačkim športovima. Sada ćemo malo o taekwondo-u. Iznimna mi je čast predstaviti dvoje sjajnih
osoba. S nama je Tamara Pradegan. Hvala i tebi, Ante. Uvijek mi je drago gostovati u tvojoj emisiji. Ovo je jedna posebna emisija i zaista redovito te pratimo nedjeljom i ponosna sam na evo, veliko ime i velikog prijatelja. I naše dugogodišnje prijateljstvo. I naše dugogodišnje Jasno. Prijateljstvo. Hvala. Ali dovela si pravoga igrača sa sobom. Rekli bi u Sloveniji igralec. Mario Zorko, ma ja ću uvijek reći onako jednom glavni urednik sportskih novosti, vazda, glavni urednik sportskih novosti, ali novinar prije svega, kolumnist, čovjek koji poznaje sport onako malo u širem obliku, kažemo to tako, a ne samo ovaj pobjedio, ovaj izgubio. Sada u funkciji, ajde reći to, prema komunikacijskim kanalima europskog prvenstva koje je pred nama, je li tako možemo? Pa tako, to je biti čast uključen u taj projekt kao savjetnik za komunikacije 8. otvorenog europskog klubskog prvenstva u tekvandou kao najvećeg tekvando natjecanja ove godine u Hrvatskoj, ali i u Europi. Evo, znamo svi kakva je situacija, kriza, pandemija, i tako dalje. Mnogi turniri, mnoga prvenstva su odgođena. Međutim, europsko klubsko prvenstvo će se održati. Održat će se od 21. do 25. studenoga u Zagrebu i to u doista jedinstvenim uvjetima, tako da će to prvenstvo ući u povijest, jer kompletno prvenstvo odvijat će se u hotelu Westin. Hotel Westin ovdje će biti u funkciji jedan tekvando balona, kao što je NBA napravio balon svoj, naravno. Čim Tamara ima prsa, to nešto mora biti spektakularno. U drugim sferama i u drugim dimenzijama, kao što su napravili NBA balon na Floridi, tako će europsko klubsko prvenstvo odvijat će se u hotelu Westin, koji će biti ne samo službeni hotel za smještaj svih koji dolaze prvenstveno iz Europe sudionika, nego će u kristalnoj dvorani biti postavljena 4 borilišta i ovdje će se odvijati kompletno prvenstvo. I to u kategorijama od mlađih kadeta, juniora, mlađih seniora, naravno u obje konkurencije. Ovo je doslovno spas za tekvando sport u Hrvatskoj. Čekaj, ko sam shvatio, nijedan događaj se u tekvandou nije dogodio. Pa treba reći otvoreno i činjenično ono što je na stvari. Znači, Hrvatski tekvando savez je jedini sportski savez u Hrvatskoj koji je suspendirao i otkazao apsolutno sva natjecanja u svim kategorijama. Evo. Znači, mi smo svjedoci da smo ovaj vikend imali sjajno natjecanje. Dobro, što kaže predsjednik Ante Nobilo? Nebitno što kaže, vidimo što radi ili što ne radi. Evo. A činjenica je da vodstvo saveza ništa ne radi za promociju, za spas tekvando sporta. Jer onemogućiti svim svojim sportašima da cijelu godinu ne mogu izaći na borilišta, da se ne mogu natjecati, to je... To je zbog korona krize, je li to? Mislim, korona kriza se može reći kao razlog. Da, ali imamo i sportove kao što je judo, gdje se vidi veliki angažman i rad tog saveza koji su i ovog vikenda prilike, i tako ovih dana organizirali mlađe seniorsko i seniorsko prvenstvo Europe, veliko natjecanje u Poreču. Isto tako, ovaj vikend imali smo veliko hrvačko natjecanje. Svi ostali borilački sportovi, ako govorimo o toj samo kategoriji gdje je tekvando, imaju i bore se za svoje natjecanje, jer to je i svrha postojanja jednog saveza da svojim sportašima da omogući da se natječu. A ovo je napravio svojom odlukom jednostavnom i to bi ja jedno pripisao kompletnoj inertnosti i kompletnoj nezainteresiranosti vodstva Hrvatskog tekvando saveza da se bori za svoj sport. Da, ovo je najprva informacija. Tamara, ono što mene zanima u ovom trenutku je, spomenuli smo poziciju, spomenuli smo mjesto, odnosno ko dolazi, ko su ti sportaši koje ćemo vidjeti u Westinu, potrudili ste, i u krajnjoj liniji to klupsko, zašto naglasavate klupsko? Klupsko naglašavamo zato što je Europsko klupsko prvenstvo u načelu kvalifikacijsko natjecanje za sva europska prvenstva. Evropska tekvando federacija je uvidjela jedan veliki problem, on je naravno problem svih federacija, to je da se uvijek određeni sportaši odvajaju nacionalne timove i oni zastupaju državu. Međutim, još puno onih dobrih ostaje kod kuće i onda su smislili jedan dobar model da se preko europskih klupskih prvenstava natjecatelji sami sebe mogu kvalificirati dodatno na europska prvenstva. Tako da ovdje je jedinstvena prilika
Ja sam jako ponosna na ovaj projekt, prije svega zato što u ovoj zaista nezavidnoj situaciji ekonomskoj našim sportašima omogućujemo uz minimalne troškove nastup na jednom takvom velikom natjecanju. Znači, ne moraju potrošiti novac za avio kartu, ne moraju potrošiti novac za nekakve velike priče hotelske. A kad kažete vi, ko je organizator? Znači, ko je organizatori ovog natjecanja su Taekwondo klub Jastreb. Dobro. I Taekwondo klub Karlovac. Aha, čekaj, spomenuli ste savez, gdje je savez tu? Pa ponovno moram ja zatim. Ja, vidim, ne. Saveza nema. Ne znam što bi rekao. Saveza nema, to je velika čast je ukazana Hrvatskoj, da je osmo klubsko prvenstvo u Europi kao najmasovnije taekwondo natjecanje u Europi dodijeljeno Hrvatskoj. I Europska taekwondo federacija to je dodijelila taekwondo klubovima Jastrebu i Karlovcu na osnovu njihovih rezultata i djelovanja u proteklim desetljećima. Znači, Karlovac je jedan od nositelja uopće taekwondo sporta u Hrvatskoj, gdje je sve pokrenulo se prije 50 godina, a Jastreb 20 godina organizira najveće i najpriznatije natjecanje za mlađe kategorije Jastreb Open. Koga dovodite? Pa u ovom trenutku ja bih rekla one najhrabrije i oni koji dominiraju na svjetskoj i na evropskoj i na olimpijskoj sceni, ti dolaze u Zagreb, ti se očito kako su najbolji na tatamiju, tako su i najhrabriji i u nekakvom životu, u borbi protiv korone. Tako da mi čak u ovom trenutku imamo 13 istaknutih aktualnih olimpijaca. Od toga još imamo gotovo isti broj onih koji su pretendenti da to postanu, znači na evropskim kvalifikacijama koje će se dogoditi u Bugarskoj zadnji vikend u mjesecu siječnju. Oni najbolji, znači, zaista dolaze u Zagreb. Zagreb će imati priliku, rekla bi možda, u nekim zaista zemljama po prvi puta upoznat se sa velikim imenima kao što je Jedi Jones, Bianca Volken, Nafia Kus, naš Trajković, znači susjed iz Slovenije, Mahamačo, Lutalo, Mbar, i da ne govorim dalje, znači prije svega je naša Kristina Tomić, naša već aktualna olimpijka koja će ovdje biti i naš brend, Ana Marija Zolotić, Agris, i da ne govorim dalje, rekla sam vam, znači imamo sada već 13 kvalificiranih olimpijaca. Još toliko dolazi minimalno, ali još su prijave otvorene do sutra, do ponoći, tako da mi još očekujemo reprezentativan broj kvalitetnih sportaša i onih drugih koji bi to željeli biti na ovom natjecanju. Mi u ovom trenutku imamo 700 sudionika, što uključuje naravno i trenere. I oni će biti smješteni u Vestinu, jel da? Svi će biti smješteni u Vestinu, delegati i suci moraju biti po pravilima odvojeni, oni će biti u Sheratonu. Moram se zahvaliti zaista predivno ekipi tog hotela koji nam je maksimalno izišla u susret. Svjesni ste da osim nogometa i rukometa, ovako mali sportovi se nikad ne bi mogli priuštiti taj nivo hotela s 5 zvjezdica. Mm-hmm. Ali evo, toliko su nam izišli u susret sa svim tim i njima je to veliki izazov. Prvi puta u svojim prostorima u dvorani imaju onaj američki model koji sam ja kao djevojčica još dok sam se natjecala zapravo prepisala sa US Opena, gdje sve ove godine uvijek u najatraktivnijim mjestima Amerike, znači u najatraktivnijim hotelima se uvijek održavaju takva natjecanja. I sad je ovo bila idealna prilika zapravo da iskoristimo ovu situaciju. Neću reći živjela korona, ali baš je dobro ispalo da evo uz koronu možemo se priuštiti ovakav jedan nivo. Učinili smo sve i zaista hvala, velika hvala svim epidemiolozima Hrvatske na čelu sa našim predsjednikom počasnog odbora, gospodinom Draganom Primorcem. Znao sam ja. Znači, koji nam je stvarno ovdje jako puno pomogao za sve konekte. Ja moram i gospodinu Capaku se zahvaliti i gospodinu Trutu i svima njima koji su rekli nema razloga. Onda ćemo se zahvaliti gospođe Alemke Markotić. Svima ćemo to zahvaliti. Se podrazumijeva. Našem gospodinu Berošu i svima koji su evo sudjelovali. Uvijek radiš sjajne stvari, od kad znam, puno emocije, puno ljubavi, puno energije, puno pažnje, najprije od onih mali, pa evo iznjedrio je Taekwondo klub Jastreb brojna naša reprezentativna imena. Ja sam siguran da će ovo predstojeće natjecanje, koje ćemo naravno još jedan put najaviti, ovo je sad prvi korak u najavljivanju tog događaja. Sjetila sam se nešto. Htjela sam reći, evo znam, malo si dotaknuo taj savez i sve, neću se vraćati. Mi smo zaista od
prvog trenutka željeli da Savez bude uključen s nama u ovaj projekt. Nisam nikoga spomenuo, vi ste spomenuli. Ja sam molila da se evo, Savez uključi u tu priču, hvale vrijednu priču, jer tu su prije svega bitni sportaši, a nitko od nas nije bitan. Bitni su sportaši, bitni su oni koji će stati na tatami, koji će kvalificirati Hrvatsku na predstojeća evropska prvenstva. A što očekivate onda od tih sportaša? Znači, natjecanja nisu imali, Savez nemaju podršku. Što možemo očekivati od naših predstavnika u Westinu? Ja sam sigurna da će klubovi koji će nastupiti iz Hrvatske ostvariti reprezentativan broj kvalificiranih natjecanja, što je nama velika želja i smisao. Moram reći da vodim jedan od vodećih klubova koji već 35 godina je aktualni prvak Zagreba u svim selekcijama, koji je 24 godine ekipni prvak države u seniorima. Mislim da te brojke nešto govore. Imamo jako veliki pogon, znači između 400 i 600 natjecatelja nam je konstantno uključeno u naš pogon u zapadnom dijelu grada. Gradonačelnik to konstantno prepozna i podržava nas. On je čak i ovdje počasni predsjednik organizacijskog odbora. Znači, Vlada Republike Hrvatske preko svog resornog ministarstva za sport i turizam također je pokrovitelj ove velike sportske priče. Željeli smo i da Savez bude s nama u ovoj priči, ali evo, dogodilo se tako kako se dogodilo. Ja neću stati, zato jer mislim da radimo jednu reprezentativnu i lijepu priču. Prvi put otvaramo sezonu u Europi natjecanja, znači do sad nije bilo natjecanja u Europi, ovo je prvo i Hrvatska će po tome biti zapamćena. Ja sam sigurna da ćemo imati vrhunsku priredbu, vrhunsku organizaciju i mislim da sam nivo kvalifikacija za evropsko prvenstvo mu daje jednu veliku težinu. Molili smo evo preko Saveza čak da ljudi koji ovdje budu kvalificirani da uđu u razvojne programe, da se ovo predloži kao kategorizirani turnir Hrvatskog olimpijskog odbora, za što je postojala i dobra volja, naravno, olimpijskog odbora, ali evo, nismo dobili tu podršku. Jedino te mogu prekinuti ako ti dam cvijeće. I sad ću ti dati jedno cvijeće, ali je onako socijalna distanca. Izvoli u ime... Hoćeš s nogom ili sa šakom? Ne, samo neka šaka bude. Hvala. Sretan rođendan. Jer mi nismo zaboravili, zahvaljujući gospodinu Mariju Zorku, da je rođendan, pa neka u tom ozračju dobre atmosfere i dobrih vibracija odradi se još ovih nekoliko dana što je ostalo do samog natjecanja. A Mario, evo tebi lagano mikrofon, ovako i za kraj, znaš da ga moram iskoristiti, neće se ljutiti. Neće se ljutiti. Mario, što vidiš u hrvatskom sportu, naglasak na nogomet, možeš li, znam da to ne možeš reći u 3-4 rečenice, ali evo pokušaj, pa možda na neki način evo od Dinama pa prema Hajduku i novom predsjedniku i tako dalje. Pa ajmo krenuti onda sa Dinamom koji doista... Ali vrlo kratko, molim te, onako. Fantastičan rezultat s obzirom na sve okolnosti. Dinamo je ostvario već u Europi. Hajduk i Lukša, predsjednik. Veliki potez, konačno veliki potez Hajduka, koji je uslijedio ne u 5. do 12. nego u 12.5. ili u 12.15. Siguran sam da ako ga se neće minirati na svakom koraku, tako ja mislim da on to neće ni dozvoliti. Po meni to sve podsjeća na način na koji je Zlatko Dalić dobio priliku i preuzeo reprezentaciju. Kritičan si prema Staniću, vidim, da. Ne, realan, mislim, u vrhunskom sportu nema skrivanja, sve je rezultat. No. Hvala lijepa na gostovanju, a mi ćemo naravno nastaviti sa emisijom Sport nedjeljom. Poreč je posljednjih dana, tako će biti u danima pred nama, kažemo tako, epicentar evropskog džuda. Veliki broj sportaša traži ovim danima, kada se sport na kapaljku dešava, bilo koji način da se domogu kvalitetnog sparinga, natjecanja i naravno konačno borbi za nešto, kažemo tako. Prvi dan Eurosmotre za juniorke za Hrvatsku je bio jedini sretan dan. Zahvaljujući mladoj Solinjanki, Ani Viktoriji Puljiz u kategoriji do 52 kg, inače juniorskoj svjetskoj brončanoj iz 2018. Naša džudašica u borbi za broncu bila je bolja od mađarske predstavnice Krizu i donijela je jedinu medalju za našu na ovom natjecanju. Pa ova još jedna velika medalja u nizu, ovaj put sa juniorskog europskog prvenstva koje se održalo ovdje u Poreću. Osjećaj su jednostavno izvanredni, osjećam se stvarno dobro kao neka nagrada nakon svog treniranja kroz ovu karantenu, kroz ovaj cijeli ciklus gdje ciklus neizvjesnosti. Stvarno sam jako zadovoljna i zahvalna
Sada mi slijedi Europsko prvenstvo do 23 godine, isto u Poreču. Cure su izuzetno kvalitetne, jače fizički, mentalno i stvarno moram dati sve od sebe. Ne zaustavljam se kod juniorske medalje, nastavljam trenirati, nastavljam se motivirati jer znam da mogu napraviti više, ali nekako sam pressing je nestao sa ovom juniorskom medaljom, tako da baš želim pokazati najbolje od sebe i na U23. Nakon Poreča očekujem me Grand Prix u Zagrebu. Do tada ću se spremati i nastaviti trenirati u Solinu, u svojoj dvorani, nastaviti sa faksom i druženje sa obitelji. Naša druga reprezentativka, Helena Vuković, u kategoriji preko 78 kg došla je do polufinala, ali nije uspjela osvojiti drugu medalju za Hrvatsku. Ukrajinka Bulavina pokazala se kao, kažemo tako, pretvrdi orah u ovom trenutku za 20-godišnju samoborku. Vuković je inače bivša svjetska kadetska prvakinja. Na kraju kažemo da nakon Europskog juniorskog prvenstva naredna dva dana u Poreču najbolji mlađi seniori Europe bore se za titule europskih prvaka. Šteta da ni ovo ljubitelji džuda nemaju prilike uživo vidjeti. Yeah. Konačno, nakon dužeg vremena u emisiji pričamo o plivanju. Razlog je u ovo vrijeme svake godine tradicionalni 48. međunarodni plivački miting Mladost 2020. Ove miting i ove godine bio je jedno od najzanimljivijih plivačkih natjecanja, a ugostio je veliki broj natjecatelja uz nastupe svih naših reprezentativaca, rekli bi gotovo svi, te jakih reprezentacija. Vidjeli smo nastupe plivačica i plivača iz Italije, Slovačke, Slovenije, Srbije, BiH. Priliku za izmijeniti par rečenica s našim reprezentativcima nismo propustili. Točno godinu dana nakon prošle godine Mladosti imao sam dosta problema sa bolesti, sa ozljedama i još ova korona, tako da dosta sam zadovoljan. Franko Grgić, naš šampion na 1500 metara, danas na puno kraćoj stazi na mitingu. No gdje, što radi? Dugo se nismo vidjeli. Koji je fokus i na što? Spremamo se najviše za olimpijadu, to nam je glavni cilj. Mislim dođemo ovdje na natjecanje na ovaj mali bazen, ali nama je prioritet stvarno i veliki bazen i olimpijada, tako da jedva čekam to. Zanima vas, je li nakon uspjeha njega i Marina Mogića plivanje u Splitu živnulo? Pa evo, mogu reći nakon ovog svjetskog prvenstva da čak ovako po poljudu kad dolaze ljudi na bazen vidim da je nekako zaživilo, vidim dosta više plivača i plivačica nego proteklih godina. Mislim da smo nekako i ja i on digli tu malo popularnost plivanja. Nakon duže perioda sreli smo još jedan našeg plivačkog dragulja, prsaša koji lovi svoju normu za olimpijske igre, Nikolu Obrovca. Evo, ja sam ove sezone baš promijenio klub, znači jedan novi klub je došao na snagu, plivački klub Maksimir iz Zagreba. Radimo dosta dobro, dosta jako i kao što sam rekao, cilj je ta olimpijska norma. Možda ne bi bilo ni loše na europskom neka medaljica na 50 metara prsno, ali to je više gušt, posao je stotka. A gdje je europsko prvenstvo i kada? Još se ništa ne zna, nažalost zbog korone. Pošto je trebalo biti prošle sezone u Budimpešti, vjerujem da će biti tamo i ove sezone. Kako sport nedjeljom prati sve, pa tako i izbor za Miss Sporta, na bazenu Mladosti sredili smo Aminu Kajtaz. Aktualnu misicu sporta, ali rekorderku Bosne i Hercegovine na 200 metara delfin, članicu plivačkog kluba Mladost. Tamo sam željela pitati, ali je ovo izvor za mis sportašice ili sam došla na plivačko natjecanje? Na što si možda stavila fokus tokom ove pauze tijekom koronavirusa? Pa na početku mi je bilo teško da se vratim nakon korone, ali sada smo već u nekoj dobroj formi. Treniramo dva puta dnevno, imamo teretanu, tako da sve ide po planu. Sada nakon ovog natjecanja što slijedi iduće? Pa imam jedno bitno natjecanje, to je natjecanje u Rotterdamu i to je 50 metarski bazen. Nadam se da će sve biti ok i da će nam zapravo dozvoliti da nastupimo obzirom da je korona, ali spremamo se isključivo za to sada. Yeah. Sada je prilika za novi početak. Na krilima svega što smo postigli, što činimo i što želimo ostvariti. Samo odvažni pronalaze novi put i idu korak dalje. Crobet, Lutrija HR. Naše kontinuirano ulaganje u obnovljive izvore energije nije samo trend. To je 125 godina baštine koja predstavlja najbolje što nam Hrvatska pruža. Ulaganjima u energiju sunca, vjetra i vode. Više od 50% energije koju proizvodimo dolazi iz obnovljivih izvora. HEP transformira budućnost u sadašnjost kako bismo sačuvali sigurnost naših domova i povjerenje budućih generacija. Energija koja pokreće Hrvatsku. HEP, više od struje.
život je kao more. Ponekad je tih i miran, a ponekad uzburkan. Ali nakon svake nevere dolazi sunce i naš brod plovi dalje. Jadransko osiguranje širi se izvan Hrvatske i postaje Adriatic osiguranje. Budite uz nas i na ovoj plovidbi, jer kad smo sami, mi smo samo kap. Ali kad smo zajedno, mi postajemo ocean. Adriatic osiguranje. Za plovidbe pred vama. Trajno. Sigurno. Diskretno. Zlato. Vječni novac. Plemeni. Najbolja zabava u gradu. Maredo. Kad te glad počne roštiljat na laganoj vatri, vrijeme je da isprobaš roštilju gladnim očima. Ukusno meso iz vlastite proizvodnje. Gladne oči postaće vaše omiljeno mjesto za svaku prigodu. 3 restorana u Zagrebu i 2 na Jadranu. Posjetite nas na gladne-oci.hr. Gladne oči za sit želudac. Yeah. Evo nas natrag u studiju, došlo je vrijeme za hrvanje. Nećemo se hrvati, nego ćemo pričati o hrvanju. Sa nama su dva izvrsna trenera. Dečki, dobrodošli. Danijel Janičić i Anton Đok. Dobro. Hvala vam što ste došli. Eto, povod vašem dolasku je spektakularno izdanje novoga sedmoga izdanja Grand Prix-a u Zagrebu. Možemo reći da je ovo zapravo jedan od četiri hrvatska natjecanja u svijetu koje se održavaju. Velika stvar za Zagreb, no zapravo znači li to da je konkurencija bila jaka i da je finale onako pa neizvjesno? Situacija sa cijelim sportom u svijetu općenito je onako malo, može se reći, ne zna se na koju stranu će koja reprezentacija ići, na koje natjecanje. U ovo vrijeme se isto vrijeme održava turnir u Poljskoj, Petlašinski, koji je isto jedan od najjačih turnira u svijetu, ali mi možemo se pohvaliti da su nam došla stvarno najjača reprezentacija svijeta. 20 nacija, 100 Hrvača, u tih 100 Hrvača jako puno svjetskih, europskih i olimpijskih medalja. Danijele, zapravo je punih 8 mjeseci bilo bez hrvatskih natjecanja, turnira. Vidjeli ste neki pad forme? Pa ne vidi se. Ovo je sad prvi testni turnir prije svjetskog prvenstva krajem godine u Beogradu. Dečki su trenirali po klubovima, držali smo se svih mjera, trenirali smo u prirodi, tako da manje više svi su u dobroj formi. Ovo je jedan od pokaznih turnira prije svjetskog prvenstva i ujedno i vjerojatno će biti za izbor Hrvača za reprezentaciju. A kako je ovo godišnje izdanje Grand Prix-a? Kaj ste zadovoljni ili najjače do sada? Pa možemo se pohvaliti da je došlo, kako već rekao trener Anton, 20 zemalja, 100 Hrvača, dobar turnir, odličan. Kažem, s obzirom na situaciju i da je sad u ovo isto vrijeme turnir u Poljskoj i u Rusiji, mislim da je stvarno kvaliteta je jako dobra, tako da super. A naši reprezentativci, je li kompletna reprezentacija nastupila, kako su naši? Božo Starčević ima ozljedu, njega smo stavili sa strane, on nije nastupio na ovom turniru, a ostali bili smo u svim kategorijama, pune kategorije. I ono što možemo reći, stvarno jako dobra organizacija Saveza hrvatskih sportova grada Zagreba na čelu sa Milanom Pavelićem i tajnikom Slavkom Benčecom. Odradili su stvarno organizaciju na nivou, već sedmi turnir gdje nam naša svjetska organizacija stvarno daje priznanje. Svake godine nas uvrštava na među najjače turnire i organizacijski to stvarno opravdamo, gdje je sve stvarno na jednom jako visokom nivou. Ok, sad i poslije Zagreba slijedi Beograd, svjetsko prvenstvo. Hoće li se održati, kako su najave, ali upitno? Pa nadamo se da hoće, jer život treba ići dalje. Znači, svi smo se našli u ovoj situaciji sa novim virusom i niko nije znao kako će se to sve odvijati, ali život treba ići dalje.
mi smo sad pokazali da se turnir može održati, gdje je stvarno sve pod kontrolom, na ulazu se kontroliramo, na izlazu se kontroliraju, temperatura se mjeri, distanca se radi, dezinfekcija strunjača, znači može se pod kontrolom održati turnir i to nam je jako drago, gdje smo sad na svjetskoj razini pokazali da se jedan turnir na stvarno u zahtjevnim uvjetima, gledano organizacijski, da smo spremni i mi smo ga održali i to je stvarno za svaku pohvalu i to je ono što nas veseli. Da, Ante, super, taekwondo, hrvanje, dobri pokazatelji kako sport i koronu. Ma ne, definitivno i ovo natjecanje koje se održalo u Poreču, Europsko prvenstvo u judu koje je još uvijek u tijeku za mlađe seniore, gledamo i vidjeli smo kadrove kako da se dezinficiraju strunjače, kako se dezinficira tatami u ovom slučaju kada je judo u pitanju. Tradicija je tu. Veliki Grand Prix, uvijek u ovom nekakvom periodu, veliki sportaši, odnosno sportaši visokog hrvatskog ranga dolaze u Zagreb. Imali, ono što volimo kazati, nasljednika, svih onih koji su već polako u fazi da razmišljaju o mirovini ili trenerskom pozivu ko braća Žugaj. Ko su ti neki novi na koje ćemo morati, Antone, upozoriti? A u krajnjoj liniji drugo pitanje, državno prvenstvo, je li se natječe, je li u tijeku državno prvenstvo? Državno prvenstvo je bilo završeno. Par tjedana završeno, isto sve pod kontrolom je bilo i sve. Šta je nešto to brzo potezno bilo ili je to u kratkom? U jednom danu se održe prvenstvo. Mm-hmm. Pa na ovo prvo pitanje. A ko je prvak? Čekaj, reci mi onda. Koje kategorije? Ko je sveukupni prvak u državi? Državi prvak ekipni je Metalac od Bože Starčevića i Nikola Starčevića. A Sesvetski Kraljevec? Ne znam koji su oni mjesec uzeli. Treći, znači nisu, Kremić mi neće biti zadovoljan ove godine. A vidit ćemo. Ah, joj, pa ovo je ekskluziva, čovječe Boži. Uglavnom, ko su ti koji dolaze, što smo ukravno vidjeli na tom državnom prvenstvu? Pa evo, Daniel Janečić je jedan od te generacije, mogu se reći moja generacija, gdje sad taj trenerski poziv nastavlja u Hrvatskom klubu Sesvete i on je preuzeo odgovornost za našeg ponajboljeg dolazećeg Hrvaća seniora Ivana Huklaka, koji je i opravdao ulaskom u finale sva naša očekivanja i trenerova očekivanja. I on je jedan od nositelja te nove generacije, tu su iz Siska dolaze Pavel Puklavec koji je bio treći na prvenstvu Europe za juniore. Drago nam je da Sisak se budi, da. I Karlo Kodrić iz Siska koji isto ima medalju sa prvenstva Europe juniorsku. Tu je i Luborić koji ima u 23 medalju sa prvenstva svijeta. To je jedna generacija, mogu reći ja sam trener u 23 juniora koju ja sad prebacujem lagano prema seniorima i imat ćemo čemu pričati sljedećih 10 godina. Bravo, onda to znači da moramo raditi emisiju sljedećih 10 godina, Barbara, jer Hrvati su posljednjih jednu 5-6 godina redoviti ste gosti emisije Sporta nedjeljom. Ti si najavila na neki način ono što će se događati nakon ovoga Grand Prix-a. Možemo biti svi zadovoljni u krajnjoj liniji da se hrvatsko natjecanje i nadmetanje održalo. Dečki, puno sreće, puno uspjeha i budite i dalje na platformi i na neki način na ponos onih uzusa koje su stari Grci i Rimljani u svojim stilovima gajili još od antike pa na ovamo. Hvala lijepa na dolasku i sretni smo što smo imali prilike malo doživjeti opet najbolje hrvanje u gradu Zagrebu u Hrvatskoj. Hvala vam na pozivu. Barbi, mi ne stajemo, jel'a? Nikada. Imamo još puno tema, a o kojim temama to će vas izvijestiti Barbara. Jeste li čuli za Tika Taku? Neki od ovih klinaca već od najranije dobi mogu reći da, pa mi ju igramo svaki vikend. Liga koja je osmišljena da svako dijete koje se bavi nogometom, a ne igra službena prvenstva, može kroz Tika Taku osjetiti natjecateljski naboj, pobijediti i skupljati bodove ili pak u duhu fair playa stisnuti protivniku ruku ako je bio bolji i reći mu idućeg vikenda i ja ću pobijediti.
Tika Taka već traje nekakvih 7-8 vikenda, biti ulazimo u završnici, znači ove naše jesenske lige koje će trajati još dva vikenda i nakon toga krećemo u zimsku ligu. Ove godine na jesenskoj ligi nam nastupa 132 ekipe i nastupa jedno 90% klubova grada Zagreba i Zagrebačke županije. To je sve nekakve renomirane škole nogometa ove godine, kao i svake godine nastupaju na tradicionalnoj, možemo već reći, jesenskoj ligi. Možemo li, imate naravno neke okvirne brojke koliko djece istrči po ovim terenima? Pa kad gledate, znači liga traje godinu dana, da li kroz jesenski, da li kroz zimski period, da li kroz proljetni. Sigurno znači u godinu dana na raznim ligama i turnirima je sigurno preko 5 do 6 tisuća, znači djece. To su djeca već od 2014-15 godišta, možemo reći ovih malo starijih 2001. i 1. godišta. I recite nam, koja je poanta zapravo cijele ove priče? Pa poanta cijele priče je znači najviše udruga osnovana da se znači djeca i mladi bave sportom. A kako znači u gradu Zagrebu, jako puno klubova u različitim godištima imaju puno djece, svi ne mogu igrati službena natjecanja, onda je ova liga organizirana kao neslužbena, da i ta djeca imaju ipak nekakvo natjecanje vikendom. Znači oni imaju i svoje tablice i svoje znači nagrade koje dobijaju znači na kraju svake lige. I gdje se održavaju ti turniri? Turniri i lige se održavaju na 5 terena u gradu Zagrebu. Znači kad je nekakav jesensko-proljetni period od nogometnog kluba Trešnjake gdje smo sada do nogometnog kluba Zagrebelo, nogometni klub Maksimir i nogometni centar Devetka na Ravnicama. U zimskom periodu to su 2 ili 3 dvorane u gradu Zagrebu. Vi ste zapravo cijeli ovaj projekt je za djecu koja u nekakvim službenim utakmicama ne mogu igrati, onda dođu ovdje i nastupaju. Tako je, pošto znači sva djeca većinom preko tjedna treniraju, ali znači u godištu imate 30 do 40 djece koje ne mogu igrati službene utakmice, a da bi oni imali organiziranu nekakvu aktivnost vikendom, onda smo mi organizirali ovakve lige gdje ta djeca odmjeravaju znači svoje sposobnosti i znanja. Čak je mlada reprezentacija Hrvatske, promotor vaše lige. Pa evo, ja bih samo htio znači najaviti da će upravo krenuti zimska liga, ne bi najavio još nekakvog generalnog sponzora ili čekujemo potpisivanje ugovora, ali tako jedan mladi reprezentativac Hrvatske će biti promotor lige koji će nam složiti video, ali nek za sad to ostane isto još nekakva, kak se zove, ajmo reći, tajna, dok sve ne dogovorimo i prodefiliramo. Slijedi li božićni malo nogometni turnir? Svake godine imamo također tako i božićni malo nogometni turnir koji nam se održava na Jazbini. Ove godine smo malo spriječeni uz tu znači pandemiju, ali nadamo se da ćemo ga održati makar u nekakvom manjem obimu. Eto ga, gospodine Stanislav, hvala vam puno, želim vam puno sreće i da se eto liga nastavlja neometano usprkos pandemiji. Hvala i vama. Yeah. Streljaštvo i zračna puška. Za nas koje dobro vidimo, to onako izgleda, pa ok, uzmeš pušku i pukneš. No, za one slijepe i slabovidne, to baš i nije tako. Više o tome donosimo vam u prilogu. Hrvatski paraolimpijski odbor i Hrvatski streljački savez osoba sa invaliditetom organiziraju prezentaciju zračne puške sa zvučnim navođenjem za slijepe i slabovidne strijelce. A samim time i novu disciplinu koja je po svemu sudeći veliki potencijal razvoja hrvatskog parastreljaštva. Riječ je o uređaju Vias Pro, austrijskog proizvođača, koji slijepim i slabovidnim osobama omogućava bavljenje streljačkim sportom. Kako to funkcionira sa našim slijepim i slabovidnim osobama? Kako oni uopće pogađaju metu? Krećemo gađati sa fiksnog stalka, što inače nije uobičajeno, dakle strelci gađaju bez stalka. Gađaju dvije discipline, stojeći i ležeći. S obzirom da se radi o zračnoj pušci, oni ne mogu leći na pod, nego se namještaju na ovakve improvizirane stolove. Naravno, kažem, bez stalka. I poanta je evo ovaj zvuk koji se čuje, da se dobije jedan centralni zvuk. Kako je Hrvatski streljački savez osoba sa invaliditetom pokrenuo ovu sportsku disciplinu za slijepe i slabovidne osobe u Hrvatskoj? U neformalnom razgovoru smo došli do toga da je streljački savez u nabavi jednog uređaja za slijepe i slabovidne osobe. Što uređaj znači za Hrvatski streljački savez osoba sa invaliditetom? A što znači za razvoj parastreljaštva u Hrvatskoj? Prvo, animira puno slijepih osoba koje su naravno preko Hrvatskog sportskog saveza slijepih obaviješteni o toj novoj disciplini bavljenja sporta slijepih i slabovidnih osoba, a za streljački savez, dakle osoba s invaliditetom, Hrvatski streljački savez, dobiva novo članstvo i tekako poticaj ostalih osoba s invaliditetom da se bave sa ovim plemenitim sportom.
Unazad mjesec i pol dana u Streljašu se okušalo 20 slijepih osoba, a u najavi je i novih 50 osoba iz cijele Hrvatske. Hrvatski streljački savez osoba sa invaliditetom nabavio je taj skupi uređaj i prepoznali su da je to smjer koji bi mogao biti konkurentan. Franc Kračić i Ruža Markešić to već danas jesu. Činjenica i konkurentni. Uređaj se prvi put pojavio krajem 2017. godine i od tada se organiziraju svjetska i europska prvenstva te svjetski kupovi za slijepe i slabovidne osobe. Koji su naši potencijalni parastrijelci za paraolimpijske igre u Tokiju 2021. godine? Ne govorimo o slijepima i slabovima, pitamo našeg izbornika. Za Tokiju još imamo neka kvalifikacijska natjecanja za koja se nadam da će se održati. Naša dva top sportaša, Rudolf Petrović iz Delnica, odnosno iz Vrata, i Damir Bošnjak iz Bjelovara, su nam, da tako kažem, perjanice, uzdanice saveza. Oni su naši najbolji strelci. Obojca su višestruki paraolimpijci. Nadamo se da će, da će ostvariti rezultate vrijedne nastupa na paraolimpijskim igrama u Tokiju. A kada bi slijepi i slabovidni mogli biti u konkurenciji za para igre? Cilj je i Svjetske federacije da se te dvije discipline VI uključe i u paraolimpijski program. Neke naznake su da bi to moglo biti 2028. u Los Angelesu. Koji uvjeti kod potencijalnih sportaša moraju biti zadovoljeni ako se želi uključiti onako ozbiljnije u ovaj sport pod okriljem našeg saveza? Kogod je zainteresiran će dobiti priliku da proba gađat i ako mu se naravno svidi, on ostaje dalje. Evo, trenutno samo u streljačkom klubu invalida rada u Zagrebu, međutim, evo, nadamo se da sa nabavkom novih uređaja i pušaka će se to proširiti po cijeloj Hrvatskoj. Ispratili smo neke od utakmica prve Hrvatske nogometne lige. Varaždin je na svom terenu poražen od Šibenika 3-1, a na Poljudu Hajduk i Osijek odigrali su bez pobjednika 1-1. Filip Hrgović ostvario je 12. profesionalnu pobjedu u karijeri. Na Floridi je tehničkim nokautom svladao Brokera. Hrga je dominirao tijekom cijelog meča, pa je sudac u petoj rundi prekinuo meč. U prvoj utakmici za plasman na svjetsko prvenstvo 2021. Hrvatska fudbalska reprezentacija u Zadru odigrala je sa Češkom 2-2. Košarkaši Zadra u susretu 6. kola ABA lige izgubili su u Beogradu kod Partizana 78-63 i sada su na omjeru 1 pobjeda i 5 poraza. Hrvatska rukometna reprezentacija u svom prvom nastupu na EHF kupu u Osijeku svladala je Mađarsku 31-27. Bila je to prva utakmica naših nakon više od 9 mjeseci. Mate Pavić i Bruno Soares igrat će u finalu parova u Parizu na ATP Masters turniru. Protivnici će im biti kanadsko-poljski par. U Zagrebu održan hrvatski Grand Prix. U konkurenciji najboljih svjetskih prvaka naši su izborili tri finala, Etlinger, Huklek i Koščević. A na Europskom prvenstvu u judu za juniorke koji se održao u Poreču, Ana Viktorija Puljis osvojila je broncu u konkurenciji do 52 kg. Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao spina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaši ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti, preljepe hostese, sport nedeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki i mali, pravi šampioni. Svi su oni anti dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, sport nedeljom je stvorio Ante Breko! Došli smo do samog kraja još jedne spektakularne emisije. Sport nedeljom, 621. izdanje i ova 15. sezona koja je eto sva u znaku epidemioloških mjera. Vjerujemo da će Hrvatska kao i ostatak svijeta se vrlo brzo izboriti za ove dobre stvari koje nam trebaju, a sport nam ih uvijek nudi. Veselje, zadovoljstvo, ponekad koja suzica, ali uglavnom ono ispunjenost. Tako je, vidjeli smo sada i u emisiji da postoje modeli, postoje načini. Kod nas model način, društvene mreže, YouTube, pišite nam, pratite nas, sugerirajte, malo nekada i mogu nešto. A ispravljena kako na Instagramu svi lajkaju slike kad si ti? Da, nisam, nemam Instagram, nemam Instagram. Na Facebook stranici Sporta Nedjelja opet imaš najviše lajkova ti, a manje ja.
A zašto je to tako? Uglavnom, neka to tako bude. Hvala lijepo što ste bili s nama. Hvala. Vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme, na istom mjestu. A gdje na svim platformama koje nas prati od Sportske televizije, pa od Osijeka ili Vukovara, pa sve dole do Dubrovnika. Svima pozdrav veliki. Pozdrav od ekipe Sporta nedjeljom. Zdravi i veseli bili, rekao bi ja naš kolega. Vidimo se.